od ponoći skuplje gorivo. Do poskupljenja za okruživanjem zbog cijena ujutro sastanak vlade i trgovaca. Građani ljutiti žale se na skuplji kruh i kavu. Lažni euri. Najviše se krivotvori novčanica od 50 eura. Pitali smo kako prepoznati krivotvorinu. Tisuće se u Vatikanu opraštaju od pape Benedikta, u Riju od Pelea. Bivšoj teniskoj legendi Martini Navratilovoj dijagnosticirana čak dva raka. Poštovani gledatelji, dobra večer. Od ponoći rastu cijene goriva, bit će to prvo najavljeno poskupljenje od promjene